Za porodične potrebe u grožđu nije potrebno imati vinograd. Dovoljno je par čokota raznih stonih sorti vinove loze. Ja ovdje imam u 2 reda otprilike oko 12 do 14 što kalemljenih čokota, što onih čokota koje sam ja razmnožio rezicom. Dakle, sa kalemljenih čokota sam uzeo rezicu određene sorte i sam razmnožio i zasadio. Orezivanje vinove loze na plantažama rade profesionalni rezači, a mi koji imamo par čokota moramo se sami snaći i zbog toga ću u ovom videu pokazati kako ja orezujem ovi svoje čokote vinove loze bez korištenja nekih stručnih izraza, jer to nam u suštini nije potrebno. Ovaj prvi čokot je Hamburg Muscat, već drugi čokot je sorta Kardinal. One su dosta blizu i sada ću ih orezati. Vinova loza donosi grozdove samo na jednogodišnjim, odnosno ove godine na ovogodišnjim izdancima. Znači, dvogodišnje, odnosno trogodišnje ili eventualno starije izdanke treba u cijelosti osjeći i ukloniti iz zasada. Evo, na ovom čokotu Kardinala ja sam ostavio, i ovo je sasvim sigurno dvogodišnja grana koja ide prema čokotu Hamburg Muscata i nju ću u cijelosti ukloniti jer ona jednostavno zaklanja ovaj čokot. Praktično ću ovaj čokot Kardinala voditi sa ova 2 lastara, odnosno 2 loze, kako mi to uobičajeno kažemo. Na ovoj lozi, evo ovdje dole nisko, imamo jedan ovogodišnji izdanak i njega ću kratiti na 2 pupoljka. Znači, iz ovog pupoljka pojavit će se nova loza koju ću usmjeriti na ove nosače. A ovdje sam već odsjekao dvogodišnju granu. Ovaj prošlogodišnji izdanak ću kratiti na 6 do 8 ovih pupoljaka. Znači 2, 4, 6 pupoljaka je dovoljno. Prema tome, ta grana je orezana. Ovu drugu lozu ćemo 2, 4, 6, 8. Evo, znači sa ovih pupoljaka na proljeće će krenuti lastari, odnosno loze koje će donijeti rod, a vinovu lozu orezujemo zimi, najčešće početkom februara. Sve to zavisi od vremenskih prilika. Treba izabrati lijep i sunčan dan da bi se loza orezala. Pošto sam orezao čokot Kardinala, sada ćemo orezati i ovaj čokot Hamburg Muscata. Ovdje imam jednu dvogodišnju granu i nju ću u cijelosti ukloniti pošto ona stoji dosta nisko i nije jednostavno potrebno. Dovoljna mi je ova jedna loza. Sada od ovih ovogodišnjih izdanaka treba izabrati jedan ili eventualno 2, a ja ću ostaviti 2 izdanka koja ćemo prekratiti na 6 do 8 pupoljaka i to su rodne grane. Na tim granama će se pojaviti novi izdanci koji će donijeti grozdove. I ovdje sam ovu donju grančicu
sjekao na 2 pupoljka, 2 okca, a ovu sam također sjekao na 8 pupoljaka. Znači ona je negdje na 3. armaturi, žici. Na ovaj način, evo ovdje između ova 2 čokota je stvoren jedan potpuno čist prostor. Znači ovi čokoti će biti osunčani sa svih strana, sunce će dopirati do njih i uz adekvatno đubrenje to je uslov da imamo dobar i zdrav rod. Evo ovdje imam nešto stariji, vjerovatno godinu ili 2, čokot Viktorije. To je bijelo stono grožđe, izuzetno ukusno, slatko sa krupnim i rodnim grozdovima. Njega ću također većim dijelom ukloniti ove 2-godišnje loze i ostavit ću samo prošlogodišnje lastare, jer će se na njima razviti novi lastari, nove loze koje u toku ove godine trebaju donijeti rod. Znači ove 3-godišnje lastare možda su i 2-godišnji, sam u potpunosti uklonio. Sada jednostavno treba odabrati lozu koju ćemo ostaviti da bi na njoj porasli lastari koji donose rod. Ovdje ima više tih prošlogodišnjih loza i ja ću na ovoj strani ostaviti jednu i na ovoj strani jednu, što je sasvim dovoljno. Sve ostale ću ukloniti. Znači ostavit ću lozu na dužini od nekih 6 do 8 oksadi. Evo na ovoj lozi i ovdje imamo grananje. Ovo je 2-godišnja loza i nju ću isto u cijelosti ukloniti, jer ima dovoljno prošlogodišnjih lastara, a 2-godišnji lastar može služiti samo kao nosač. On ne donosi rod ni u kom slučaju. I ovdje ću na ovom samom donjem dijelu ukloniti ovaj lastar. Na ovome ovaj ću prikratiti na 2 pupoljka. Znači to je ovdje. Eto, tu je posao orezivanja završen. Sad idemo na gornji dio. Na ovom gornjem dijelu uklonio sam sve grančice, sve lastare i ostavio ovaj prošlogodišnji u dužini od 8 pupoljaka, što znači da je on u visini 4. žice, 4. armature i to je njegova visina, jer obično vinovu lozu vodimo do 4. žice kako bi svi grozdovi bili dostupni, odnosno kako bi veći dio grozdova bio u središnjem dijelu. Ovdje na ovoj drugoj grani imamo također čak 4 lastara, 4 loze. Znači ovo je 2-godišnja loza i nju ću prekratiti ovdje iznad ovog lastara kojeg ću ostaviti. Ovdje se može ostaviti jedan lastar, međutim pošto imam dovoljno prostora ostavit ću oba s tim što ću ih prekratiti na dužinu od 5-6 oksadi. Evo, time je i ovaj čokot Viktorije orezan i sada idem redom do kraja dok ne orezem svih ovih 12 čokota.